Odlazimo sada u Njemačku. S nama je Srećko Matić, naš kolega sa Deutsche Welle, koji nas redovito izvještava o situaciji u Njemačkoj, kako u kontekstu aktualne korona krize, tako i ostalih političkih događaja koje onda utiču na nas. Srećko, lijep pozdrav i za početak, kakva su trenutno njemačka pravila? Puno reakcija je izazvalo ono tvoje javljanje koje si nam pokazivao znakove o zabranjenom zaustavljanju. Jesu li Njemci nastavili sa ovako kreativnim primjenjivanjem metoda koje bi trebali spriječiti širenje koronavirusa? Pa, Njemci nekada naravno pretjeruju, oni vole pravila i nekada u tim pravilima toliko pretjeruju da na koncu čak i zabrljaju. I što se tiče samog menadžmenta korona krize, sada od početka ovog tjedna, znači od jučer, od 8.3. na snazi su nova pravila zapravo u cijeloj zemlji. To znači konkretno da su neke stvari ponovno otvorene, a kako to zapravo u praksi izgleda, ja bih vrlo rado pokazao i vašim gledateljima da napravim samo jednu malu kratku šetnju ovdje. Nalazim se u jednoj od glavnih shopping ulica u Düsseldorfu. Na prvi pogled sve izgleda sasvim normalno, ali to je naravno, kao što se i događalo za vrijeme korona krize, samo optička varka. Naime, trgovine su otvorene, ovdje recimo imamo jednu veliku robnu kuću, ali ne mogu naravno ljudi ući u robnu kuću tek tako, već moraju prije svega rezervirati termin. Taj novi sistem se zove Click and Meet. Evo ovdje vidimo obavijest, znači svim mušterijama, prije nego što dođu i zapravo žele doći u trgovinu, moraju rezervirati termin i to je zapravo jedan od razloga zašto ovdje trenutno, iako su trgovine otvorene, ne vidimo praktički nikakvu gužvu. Ovdje recimo vidimo isto jedan centar sa kozmetičkim artiklima, tu su ljudi znači već ušli, oni su dobili svoj termin. Taj click and meet sistem znači da ljudi rezerviraju praktički svoj slot za shopping, a slot može trajati 30 minuta, 60 minuta, 90 minuta, ovisi koliko neki shop tu naravno odluči. Ljudi prije dolaska moraju ostaviti praktički na internetu prilikom rezervacije termina svoje podatke, a kada dođu na sami lice mjesta ovdje, moraju imati naravno i za shopping i masku. I to onu pravu FFP2 masku ili kliničku masku. Moraju znači, ostaviti svoje podatke, vrijeme je rezervirano i postoje stroga pravila koliko ljudi zapravo smije biti u dućanu. U pravilu se radi otprilike da svaka osoba ima na raspolaganju 40 kvadratnih metara, zbog toga naravno neki dućani nisu ni otvorili jer im je problem naravno da uz tako visoke fiksne troškove i plaće radnika sa tako malo mušterija uopće nešto zarade. I to je jedan od glavnih kritika. Koliko ima smisla uopće ovakav pristup? Naime, i u Hrvatskoj je limitiran broj ljudi u trgovinama, međutim, to se rješava tako da stoji djelatnik na vratima, zna koliko u jednom trenutku smije biti ljudi unutra, koliko ljudi izađe, toliko novih ljudi smije ući. Pa upravo su to i uveli taj sustav da se znači preko interneta, telefona, e-maila, WhatsAppa ili neki drugi komunikacijski strava rezerviraju te termini kako ljudi naravno ne bi na licu mjesta stvarali gužve i time povećavali rizik od eventualnog prenošenja virusa. Ovo je zapravo samo mali znak pažnje, recimo to tako, vlasti. Oni su omogućili zapravo trgovcima da otvore, time vlast signalizira vi ste nam ipak važni, možda malo i važniji nego što ste mislili posljednjih mjeseci, a s druge strane naravno i signal građanima da imaju mogućnost doći na lice mjesta jer građani su se proteklih mjeseci navikli na taj online shopping, to je dosta ugodno, udobno iz kauča naručivati stvari, znači da građani imaju priliku doći i pokazati na licu mjesta koliko su im stvarno važni ti trgovci na licu mjesta. Ljudi uvijek kažu da su im važni, a na koncu gunđaju protiv tih velikih koncerna i online shopova. I što se događa na koncu? Sjede kod kuće i naručuju naravno upravo kod tih velikih koncerna. Još niz drugih tema povezanih na ovaj ili onaj način sa korona krizom izbija u fokus njemačke javnosti. Za početak zamolit ću te da prokomentiramo situaciju u kojoj se našla AfD, radikalno desna stranka, evo tako ću je najjednostavnije definirati. Naime, njemačka tajna služba zaključila je da je se mora početi pratiti jer potencijalno predstavlja izvor terorističke opasnosti ni manje ni više. Pa stvar zapravo nije toliko nova, već posljednjih godina znamo da služba za zaštitu ustavnog poretka intenzivno je bacila oko i na aktivnosti alternative za Njemačku i da promatra naravno te aktivnosti. Već je jedno vrijeme AfD zapravo bio slučaj za provjeru. Taj slučaj za provjeru se pokazao toliko konkretnim da je zapravo služba za zaštitu ustavnog poretka htjela zapravo
pristupiti sljedećem koraku, a taj sljedeći korak je značio provjera sumnje, a to znači na koncu infiltriranje obavještajaca, prisluškivanje telefona, prisluškivanje e-mail komunikacije. Međutim, od toga za sada neće biti ništa. Problem je upravo služba za zaštitu ustavnog poretka. Naime, sud je rekao, ok, pristajemo na to da ih promatrate i tim obavještajnim sredstvima, ali za uzvrat ne smije to ići u javnost. Kako naravno stranka sada pred nekoliko važnih izbora ne bi se mogla pozicionirati kao žrtva, to je još jedan dokaz da služba za zaštitu ustavnog poretka ima velikih problema u svom funkcioniranju, zapravo poraz u jednu stranu i pravne države. Stranke iz Bundestaga su zahtijevali već neko vrijeme da se AfD intenzivnije promatra. To su naravno zbog toga i zaslužile određene kritike dijela javnosti, jer taj politički obračun sa AfD-om se mora dogoditi u Bundestagu. Za to su zadužene stranke koje se nalaze u parlamentu. Druga je stvar naravno taj progon od strane pravne države, da se provjeri doista da li je AfD ekstremistička. To svi zapravo znaju ovdje. Kada bih ove ljude oko mene pitao, znate li koja stranka je protiv stranaca, protiv izbjeglica, protiv migranata, protiv muslimana i slično, mislim da bi 9 od 10 ljudi sigurno znalo reći AfD. Svi to zapravo znamo, to znamo i AfD. Međutim, oni imaju sada priliku se pozicionirati kao žrtva, iako oni na koncu konca nisu žrtva. Na jednoj strani su izgubile i ove druge stranke, izgubila je zapravo i demokracija, ali i AfD je ipak izgubio, jer ta stranka na koncu konca stagnira. Svi znaju da je ekstremistička, ona ima tu podršku od jedno 10%, 11%, podrška stagnira, AfD zapravo nema neke izglede realne sudjelovati u vlasti i to će tako i ostati nakon izbora za Bundestag. U međuvremenu potres i u vladajućoj koaliciji, to zbog priče koje na ovaj ili onaj način gledamo u mnogim europskim zemljama, a s time da razmjeri dramatičnosti mogu ići od toga da se uvjerava da je to samo privid netransparentnosti preko hapšenja ministara što smo vidjeli u Sloveniji. Riječ je naravno o nabavci opreme za borbu sa koronakrizom. Pa trenutno imamo jednu veliku aferu zapravo u Njemačkoj, pogotovo stranke Unije, CDU, CSU. Možemo jednostavno za vaše gledatelje zamisliti situaciju. Imamo zapravo jednu veliku zdravstvenu krizu. Neki su rekli zapravo najveća zdravstvena kriza od Drugog svjetskog rata, možda i najveća kriza općenito nakon Drugog svjetskog rata. I u toj krizi neki zastupnici, zapravo izabrani predstavnici naroda, što rade, misle na sebe i trpaju novac praktički u svoje džepove. Konkretno nekoliko zastupnika vladajuće Unije, CDU, CSU, oni su kao predstavnici države kasirali proviziju za nabavku tih maski. Znači oni su u ime države dobili novac kako bi ta država nabavila maske od nekih firmi. Oni su imali naravno svoje firme, preko tih svojih privatnih firmi kasirali po nekoliko stotina tisuća eura. Ono što je zanimljivo, naravno uslijedila je dosta brza reakcija i javnosti, ali i samih stranaka o kojima se radi, znači šefovi stranaka i CDU i CSU, zatražili su da oni što prije raščiste te stvari. Izvršen je ogroman interni pritisak da ti ljudi zapravo napuste stranku. Oni su doista to učinili već nekoliko dana nakon što je stvar postala jasna o čemu se radi. Podsjećam, radi se još uvijek de jure o sumnji, znači nema još sudskog procesa, ali dokazi su toliko očiti da su ti ljudi morali zbog tog pritiska napustiti i CDU i CSU, i pritisak je išao i dalje, tako da oni zapravo ne mogu sudjelovati na sljedećim izborima i vjerojatno će odustati jedan od drugi od kandidature. Htjeli su zapravo i odraditi mandat do kraja, ni to vjerojatno neće moći, jer ako odrade do kraja onda bi naravno imali pravo i na tu mirovinu zastupničku. To im isto tako uskraćeno. Pritisak je naravno veliki iz jednostavnog razloga, zato što je to etički neprihvatljivo. A druga stvar, slijede uskoro brojni izbori i na razini saveznih zemalja, a na koncu izbori za Bundestag, i stranke Unije naravno ne žele da taj kaos utječe na njihove izborne rezultate. Vidjet ćemo, Srećko, naravno i u sljedećim tjednima i mjesecima kako će se priča razvijati i čime će se rezultirati. Za danas ti puno hvala, Srećko Matić, javio nam se uživo iz Düsseldorfa, pokazavši kako njemačka pravila funkcioniraju i kada je u pitanju korona kriza. Hvala, pozdrav.